Lipovici održan sastanak stanara povodom početka radova u sklopu aglomeracije. Natječaj za POS-ove stanove bit će otvoren do kraja godine. Prednost imaju mladi, obrazovani i s dugogodišnjim prebivalištem u Karlovcu. Birač Mandiću, na sastanak na Baniji dođite pješice da vidite kako je stanovnicima. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Povodom početka radova u sklopu projekta aglomeracije Karlovac-Duga Resa, a koji će se izvoditi u Zvijezdi, u gradskoj vijećnici održan je sastanak sa stanarima. Predstavnici vodovoda i kanalizacije grada Karlovca, Elektre i gradske toplane građanima su predstavili projekt i aktivnosti koje će se provoditi u Zvijezdi. Sastanak u gradskoj vijećnici, osim što je vodovodu i kanalizaciji bila prilika da predstave projekt i njegov značaj, omogućio je građanima Zvijezde da postave pitanja na koja do sada nisu dobili odgovor. Prije svega zanimala ih je dinamika radova i kako će izgledati njihov život iduće 3 godine. Možemo čuti konkretno, kud kreću radovi, kako će sami radovi izgledati, što sa parkiranjem automobila u toj Zvijezdi. Koliko će ta rupa koja se ulaže u cijevi, koliko će biti duboka? Kako će stara Zvijezda tamo, kineska četvrta, izdržati uopće? Vi ste sad dali nama ono što smo mogli do sada pročitati, pronaći novine. A nas sad konkretno zanima u Zvijezdi kako će to izgledati. Otkud kreću radovi, kojom dinamikom? Ni na ovo, ali i druga pitanja građani nisu dobili konkretne odgovore. Investitori i izvođači zamolili su ih za strpljenje i razumijevanje tijekom provođenja projekta. Ipak investitor je istaknuo kako će se radovi provoditi u segmentima, ali usprkos tome u jednom će trenutku biti otvoren veliki front. Radovi će početi u Kalutovoj ulici. Najvjerojatnije kod križanja sa Kraševom i krenuće prema Križanićevoj. Obuhvatit će dio Samostanske, Minskog i Mažuraničeva. U ovoj fazi se trenutno izvode mimo vodi kako bi se postojeća voda izmaknula iz trasa kanalizacije nove vode, kako bi se osigurala opskrba vode stanovništvu dok se ti radovi budu radili. Kompletne ulice idu u rekonstrukciju, znači radi se nova infrastruktura kompletno. Fekalna odvodnja, odnosno mješovita odvodnja, vodoopskrba, linovod, DTH, HEP i EKI. Predstavnik grada Karlovca objasnio je kako bi trebala izgledati nova rasvjeta u Zvijezdi. Što se tiče javne rasvjete, konceptualno ona je zamišljena gotovo identično kao i do sada. Na pročeljima zgrada će biti svjetiljke, te manjim dijelom rubnim novi kandelabri i stupovi uz prometnice. Stanarka Zvijezde istaknula je kako je riječ o svjetiljkama koje nisu ekološki prihvatljive. Ako stavljate te svjetiljke na pročelja zgrada, gdje ste vi to koga pitali? Pročelja zgrada su vlasništvo osoba koja žive u toj zgradi, stanar. Znači da bi vi postavili takvu jednu svjetiljku, vi morate dobiti suglasnost. A ako vam se i da suglasnost, onda to košta. Što će biti s parkingom, potencijalnim oštećenjima zgrada zbog radova? Hoće li poslovni objekti moći normalno poslovati? Te kako će izgledati život stanara Zvijezde iduće 3 godine? Pitanja su na koja građani ovoga puta nisu dobili odgovore. Iz vodovoda i kanalizacije su građanima kazali kako im se uvijek mogu obratiti ukoliko imaju pitanja i nejasnoća. Te kako će sve informacije biti pravovremeno objavljene, no u ovom trenutku nemaju odgovore na sve detalje. Grad Karlovac održao je konferenciju na temu izgradnje POS-ovih stanova. Tko će imati prednost, koliko bi se stanova trebalo graditi i kad se otvara natječaj, zna Ljiljana Zoroja. Bude li interesa, Karlovčani i ne samo oni, dobit će povoljne POS-ove stanove na Dubovcu. U ulici Herte Turza grad priželjkuje 4 zgrade, no spreman je i na samo jednu. A danas je napravljen, rečeno je, nulti korak u gradnji stanova po programu društveno poticane stanogradnje u Karlovcu. Otvoreno je javno savjetovanje o prijedlogu kriterija za određivanje reda prvenstva za kupnju stanova po POS-u.
Ono traje do 17. studenog i do tada Karlovčani mogu reći što misle o kriterijima koje je izbrusilo konsenzusom povjerenstvo. Neki od njih su definirani zakonom, no oni koje određuje grad, između ostalog po riječima pročelnice Tatjane Gojak, propisuju bodove po vremenu prebivanja u Karlovcu, broju članova obitelji, životnoj dobi, stručnoj spremi, invalidnosti, statusu hrvatskog branitelja, ali i primjerice po tome je li netko bio stipendist grada Karlovca. Nakon usvajanja ove odluke od strane predstavničkog tijela slijedi raspisivanje natječaja, javnog natječaja koje ćemo, planiramo raspisati do kraja ove godine. Javni natječaj će biti otvoren najmanje 45 dana, a sve uvjete iz javnog natječaja ćemo vam zajedno predstaviti sa predstavnicima APN-a. Nakon toga će se zajedno sa APN-om pristupiti potpisivanju ugovora između grada Karlovca i APN-a o definiranju svih zadataka koje nas nakon toga očekuju. Za gradnju POS-ovih stanova grad će u ulici Herte Turza dati zemljište i komunalno ga opremiti. Projektiranje je na APN-u, a na građanima da pokažu žele li ovakav način rješavanja vlastitog krova nad glavom. Mi očekujemo da će se na ovaj natječaj javiti barem 70-80 podnositelja, što bi možda rezultiralo u konačnici sa 40-50 stanova minimalno i da bi to polučilo određeni rezultat. Povlaštena cijena, trenutno od 1350 eura za kvadrat, bi uz atraktivnu lokaciju na mirnom mjestu ispod Kozjače te blizinu dječjeg vrtića i škole trebala biti privlačna ne samo Karlovčanima i ne samo mladima do 35 godina. To više jer Karlovac kupnju ovakvih stanova nije ograničio na stanovnike grada. Mogu to učiniti svi državljani Hrvatske koji nemaju u vlasništvu nekretnine. Prilika je to da oni koji u Karlovcu rade ovdje riješe i stambeno pitanje, napomenuo je gradonačelnik Damir Mandić. Ljudi koji nemaju riješeno svoje stambeno pitanje, a imaju svoje radno mjesto u Karlovcu, da je ovo idealan u ovom trenutku, govorim u ovom trenutku, idealan način da na ovaj način riješe svoj stambeni problem. Što se tiče samog grada Karlovca i doseljavanja van grada Karlovca, opet kažem, ovo je s naše strane na neki način pokušaj pomoći, neću reći pomoć, nužno vidit ćemo, će se to oslikati, u biti, ali pokušaj pomoći prije svega ljudima koji van Karlovca dolaze na posao u Karlovac, govorim o velikim gospodarskim sustavima, govorim o ljudima specifičnih znanja, govorim o ljudima koji su svoju egzistenciju pronašli u Karlovcu, da ovdje riješe stambeno pitanje i ostanu živjeti u Karlovcu. To je ovaj jedan element gdje će oni u stvari riješiti i svoje radno mjesto, riješit će i svoje stambeno pitanje, a onda će u stvari ono što se kaže nastaviti u život u Karlovcu, u punini. Predloženi kriteriji za kupnju stanova ne ograničavaju životnu dob kupaca, iako više bodova donose mlađima. Daju priliku da stan u Karlovcu kupe i oni koji u njemu ne žive, premda donose više bodova onima koji su ovdje dulje. A Mandić je pozvao sve da propitaju predložene kriterije kako bi oni bili što bolji. Pozivam zaista sve mlade, stare, mlađe, starije, sve one koji imaju što za reći u gradu Karlovcu, ima ih puno, da se uključe i da na neki način ta odluka, odnosno ti kriteriji kad se donesu na gradskom vijeću budu što bolji, odnosno da budu što na koncu, da motiviraju što veći broj ljudi da se pronađe u POS stanogradnji. Učestale jurnjave teretnih kamiona po karlovačkim gradskim četvrtima i mjesnim odborima tema je koja ljuti kako građane grada Karlovca, tako i gradskog vijećnika Dimitrija Birača. Tako je održao preskonferenciju u kojoj je prozvao grad Karlovac i tvrtku Vodovod i kanalizaciju te istaknuo probleme uništenih cesta, jurnjave kamiona, nestanka vode i pucanja cijevi. Mjesni odbor Gradac, gradska četvrt Drežnik Hrnetić, Turanj, Švarča, Lušić i Amadol, svi imaju jedan jedini problem, iako imaju puno različitih drugih problema. A to je da unutar aglomeracije šleperi, teretni kamioni, jure i do 80 na sat po
asfaltiranim cestama. Teretni kamioni idu, kada ne jure, onda idu po cestama gdje je zabranjeno recimo više od 8 tona i konstantno uništavaju komunalnu infrastrukturu, onu malo koje je još ostalo, i račun se ispostavlja kome? Običnim građanima, dakle stanovnicima bilo koje kvarta. I ono što često čujem je da ne postoji nikakva komunikacija, nikakva koordinacija sa stanarima, da ih se kaže, ljudi, grad će riješiti to, to i to, ovakvi su problemi, ili s druge strane, da se utječe na izvođače radova, da oni jave svojim radnicima da uspore tu jurnjavu ili da idu okolnim putevima, da ne idu po glavnim cestama. Nije se dugo trebao čekati odgovor Vika. Biraču su kazali kako pucanje cijevi i prekid vodoopskrbe samo potvrđuju koliko je projekt aglomeracije važan i nužan, te kako zbog svake pritužbe na kvalitetu vode izlaze na teren. Dodali su i kako grad Karlovac nije nadležan za kontroliranje brzine vozila. Uoči susreta s građanima Banije, Nikola Badovinac, ovaj put zabrinuti građanin Banije, javno je pozvao gradonačelnika da se na taj sastanak odazove pješice preko Banijanskog mosta da osjeti kako je stanovnicima Banije. Moja želja je da prođete ulicom Ljudevita Gaja i da osjetite kako je stanovnicima prolaziti svaki dan kroz skele koje se nalaze uz objekte koji su u lošem stanju, iz kojih stalno pada neki materijal. Tu bi dodao i Banijanski most koji traži redovite sitne intervencije na nogostupu, ali grad ni to nije sposoban odraditi, poručio je Badovinac. U Policijskoj upravi Karlovačkoj predstavljen je projekt uvođenja digitalne osobne iskaznice. Novi suvremeni projekt predstavili su predstavnici AKD-a. Početkom kolovoza prošle godine Hrvatska je uvela nove e-osobne iskaznice u sklopu digitalne agende za Europu. Nove iskaznice služe i za aktivaciju mobilne aplikacije Certilija, koja će smanjiti administraciju i olakšati građanima pristup javnim uslugama. Želimo pozvati sve građane da aktiviraju svoju osobnu iskaznicu. Šta to znači? Znači da im je potrebna njihova osobna iskaznica i PIN omotnica. Ovdje u policijskim upravama smo postavili konzole da bi im bila lakša aktivacija i da ne moraju kupovati čitače. Oni koji ne žele tu, naravno mogu iz udobnosti svog doma nabaviti čitač, kupiti ga i aktivirati svoju osobnu iskaznicu. Svi koji nemaju PIN omotnice ili su možda izgubili, besplatno mogu zatražiti novi PIN na šalterima policijske uprave. Kad aktiviraju svoju osobnu iskaznicu, mogu također skinuti besplatnu aplikaciju Certilija koja im nudi mogućnost potpisivanja. Mogu sve što su do sada fizički potpisivali preko te aplikacije mogu potpisati i bit će im isto pravno valjano. Građani će tako u buduće putem Certilije moći digitalnim putem predati zahtjev za putovnicu ili vozačku dozvolu, zatražiti dostavu dokumenata na kućnu adresu, prijaviti novorođenče, upisati dijete u dječji vrtić te koristiti ostale usluge sustava e-građani. Još što bih htjela dodati je da imamo, znači, preko e-građana preko 100 usluga. Možete prijaviti dijete u vrtić, bilo koju potvrdu izdat, možete se preko e-zdravlja prijaviti na neki liječnički pregled, znači ne morate osobno, nego preko te aplikacije i vaše osobne iskaznice. Možemo reći da smo u Varaždinu, Bjelovaru, Koprivnici, Rijeci, Zagrebu, policijskoj postaji Petrinska, Heinzlova, SC-u postavili naše konzole da bi što više građana aktiviralo i da bi im bilo lakše. Također na internet stranici www.eoi.hr, tamo imate sve upute, sve lokacije navedene. Mogućnost besplatnog povezivanja sa aplikacijom imaju samo nove osobne iskaznice, odnosno one koje su napravljene prije godinu dana pa nadalje. Osobna iskaznica od prošle godine, znači Gen 2, to je jedina razlika od prijašnje osobne iskaznice, znači vi prijašnju osobnu iskaznicu možete aktivirati, ali ova osobna iskaznica je povezana sa, znači, besplatnom aplikacijom Certilija. Građani koji na svojim osobnim iskaznicama nemaju PIN morat će čekati da ona istekne kako bi napravili novu, a zato što? Potreban je taj čip oko aktivacije, znači na njemu je cijela personalizacija
te osobe, čija je osobna iskaznica, znači od otiska prsta do biometrije lica, zato je razina 4, radi sigurnosti i jel vi možete kupiti auto, možete, ne znam, dignuti kredit, znači vi od doma potpišete svu dokumentaciju i to je kao da ste fizički nešto napravili. Prije instaliranja aplikacije građani će morati aktivirati e-osobnu. Moraju imati novu ili staru osobnu iskaznicu, ali sa čipom. E-osobna može se aktivirati na mobilnim kioscima koji se u Karlovcu nalazi u šalter sali PU Karlovačke, a kod njega vas čeka studentica koja će vam objasniti i pomoći vam u cijelom postupku. Aplikaciju Certilija osmislili su Ministarstvo unutarnjih poslova i AKD, a financirala ju je Europska unija. Stari grad Dubovac u prvih 8 mjeseci ove godine bilježi povećanje broja posjetitelja za 70%. Odnosi se to najviše na posjetitelje izložbi, ali i stalnog postava. Isto tako bilježi se povećanje generalnog ulaska na stari grad Dubovac, gdje je dosegnuto do 30.000 posjetitelja. Najveći je broj turista iz kontinentalne Hrvatske, zatim Istre i Dalmacije. O strani posjetitelja najviše je onih iz germanskog govornog područja, Italije i Slovenije. Dubovac vam je naravno kroz prošlost imao veću i manju ulogu u životu grada Karlovca i mijenjao je svoje namjene, ali ono što je kontinuitet, to je u svijesti Karlovčana da je on vrijedan spomenik. I ta neupitna njegova vrijednost, želja nam je bilo samo sadržaje pojačati i vratiti na stari grad Dubovac u smislu da povećamo dijaloge između različitih kulturnih tema. U ovoj godini smo imali dvije izložbe, dakle to je bila izložba The Myth, priče, pjesme, tajne, koja je potaknula veći broj posjetitelja da posjete stari grad Dubovac, jer je pored izložbe bilo još i programa kao što su radionice za djecu i koncerti. Sada evo izložba čokolade koja već i ovih prvih par dana pobudila značajan interes naših sugrađana, posebno osnovnih škola, učenika osnovnih škola za posjet Dubovcu. Ono što je aktivno na Dubovcu bilo u protekloj godini, to je da smo poticali programe sa udrugama, pojedincima i ustanovama, pa smo na taj način imali evo uspješnu noć tvrđava, Međunarodni dan muzeja, ali isto tako povodom dana grada i filmske projekcije u suradnji sa Radarom DO. Molimo sve koji odlaze sakupljati jesenske šumske plodove da se kreću u grupi, isplaniraju put tako da krenu rano i izađu iz šume prije mraka. Imaju napunjen mobitel te adekvatnu odjeću i obuću. Dani postaju sve kraći, mrak i temperatura se u šumskim područjima spuštaju vrlo brzo, a ljudi se lako zanesu tražeći gljive ili kestenje. Ako osoba nema rasvjetu, kretanje i orijentiranje postaje teško, često i potpuno nemoguće, poručuju iz HGSS-a. Spašavatelji GSS-a u posljednja dva su dana čak 9 puta izlazili na teren. Zabrinjava to da u 9 intervencija više od pola potraga posvećeno je ljudima koji su zalutali u šumi tražeći jesenske plodove. Gradsko društvo Crvenog križa Duga Resa u prostoru Pučkog otvorenog učilišta održalo je završnu konferenciju projekta Godine nisu važne. Kroz projekt Aktivni u mirovini i Godine nisu važne održane su različite aktivnosti za osobe treće životne dobi, a u organizaciji Gradskog društva Crvenog križa Duga Resa, Matice umirovljenika i Lag Valis Kolapisa. Cilj projekta osnaživanje kapaciteta OCD-a u cilju prevencije socijalne isključenosti umirovljenika na području grada Duge Rese i općina Barilović, Generalski stol i Netretić, te povećanje kvalitete života upravo te ciljane skupine. Svrha projekta je bila kroz različite programe doprinijeti unapređenju psihičkog i fizičkog stanja umirovljenika, te ih potaknuti na sudjelovanje u aktivnostima zajednice. Projekat je kao takav uključivao i volontere, što one mlađe dobi, ali i volontere umirovljenike koji su dali svoj obol dodatni ovom projektu. Rezultatima projekta utvrđeno je kako su aktivnosti značajno doprinijele zadovoljstvu umirovljenika i unaprijedile njihovu kvalitetu života. Potvrdila je to i Ana Piškurić iz Matice umirovljenika. Naši su bili najviše zadovoljni što se tiče izleta, jer
samci su najvećim dijelom i ljudi uživaju kad su zajedno i sad se organizira recimo doba Martinja i uvijek smo na neki način skupa. Što se tiče Crvenog križa, u puno akcija smo bili skupa, pogotovo ove športsko-rekreativne, taj pikado, pa nordijsko hodanje, pa viseća kuglana, te radionice naše. Međugeneracijska suradnja je posebno, meni barem bila posebno upečatljiva, jer tu smo uključili i djecu, i vrtića i osnovnih škola. Šibe su se radile za Svetog Nikole, djeci se je dijelilo. S njima smo zajedno sadili cvijeće. Za ove prigodne druge datume, Božić, Novu godinu, uvijek se nešto zajedno radilo i to smo onda zajedno, Crveni križ i mi, išli u školu i to odnijeli. Recimo ovaj puta, iako je projekat gotov, ali mislim da je korisno svejedno reći o tome, mi momentalno sada radimo male heklane i štrikane, male mini šlapice. To sam se više sjetila upravo što je ovo dijete jadno sada stradalo. I to ćemo pokloniti rodilištu koje će između dva Božića, znači katoličkog i pravoslavnog, odnosno u tim datumima i nove godine, svakom djetetu novorođenom dati. Projekti u kojima se umirovljenicima nastoji osigurati kvalitetan društveni život od iznimne su važnosti, smatra Damir Kršić iz LAG Valisko Lapisa. Tijekom nekih aktivnosti, poput recimo čišćenja kupališta na rijeci Korani u Belajskim Poljicama, upoznali su se neki ljudi koji su relativno blizu, jel, stanuju, ali nisu nikad bili u nekom bližem kontaktu, ostvarili nekakve nove kontakte i odnose, i osim toga radi se o međugeneracijskoj, znači nekakvom druženju, i rekao bih da ti ljudi vjerojatno nikad ne bi ni došli do nekakvih novih recimo tih, ajmo reći, kontakata, prilikom čega se stvara neka dodana vrijednost. Recimo, evo, spomenuo bih još nekoliko radionica, znači sviranje instrumenata. Ti umirovljenici su se toliko nasmijeli, to je bilo toliko humora, veli, dajte još organizirajte, imate još toga, nama to tako paše, da se malo družimo, da se nađemo, mi smo doma usamljeni, evo koliko god, meni to zvučalo banalno, joj, pa ono, mislim, mogu se oni okupiti ovako i onako, međutim, upravo Europa očito i prepoznaje takve vrijednosti, znamo kako je naše društvo inače danas raslojeno i otuđeno, i ja bih pozdravio ovakve aktivnosti i ovakve projekte i nadam se da će ih biti još u budućnosti i da ćemo još više umirovljenika uspjeti okupiti u ovakvim aktivnostima. Ukupna vrijednost projekta je 1.820.576 kuna, što je 100% financirano iz europskih sredstava, i u budućnosti će se, kažu, javljati na projektne natječaje s ciljem poboljšanja kvalitete života umirovljenika. Udruga Milosrđe dobila je donaciju od 18.500 kuna za izradu kompostera i sadnju voćaka. Obrađivanjem, čišćenjem i korištenjem proizvedenog, kao i čišćenjem za lokalnu zajednicu, centar na Gazi dobiva veliku količinu otpada koju žele zbrinuti, ali za to im je potrebna financijska potpora. Na projekt Zajedno za zelene ideje prijavilo se 290 udruga, zajednica, ustanova, a odabrano je njih 17, među njima i Centar za beskućnike na Gazi. Pa donacija Dajemo zemlji da može dati nama je vrlo vrijedna donacija za naš centar, jer to je 100 voćaka. Osigurana je sjeckalica kojom ćemo moći usitnjavati sav otpad sa tih voćaka i komposter. Znači dva kompostera koja u biti najvažnije da možemo raditi humus i kvalitetnu zemlju. To je baš i po projektu. Koliko god dajemo zemlji, ona će više struko davati nama. Tako da je ovaj hvale vrijedan projekat i zahvaljujem DM-u stvarno da su nas onako obradovali sa jednim lijepim iznosom. Radovi na vodovodnom sustavu odvijaju se u Baščinskoj ulici Zagrad Gajte u dijelu Male Jelse. Za sav promet zatvorena je Baščinska cesta, i to od križanja s ulicom Ostanje do kućnog broja 32C. Propuštat će se vozila stanara koji žive na toj dionici interventne službe. Za vrijeme izvođenja radova na Maloj Jelsi promet se odvija naizmjeničnim propuštanjem vozila.
Grijanje preko gradske toplane u Karlovcu počeće sutra. Najavili su to iz ove gradske tvrtke, napomenuvši da će grijanje najprije uključiti dječjim vrtićima, školama, a onda i stambenim i poslovnim zgradama. U listopadu Gradsko društvo Crvenog križa organizira 4 akcije dobrovoljnog darivanja krvi. 2 su već održane, a na rasporedu su još 2 i to u prostoru Crvenog križa u Smičiklasovoj 25. Prva će biti sutra od 12 do 18, a druga u petak od 9 do 15 sati. Mnogima nedovoljno poznat, no u Karlovcu itekako uspješan inline hokej koji na našim područjima djeluje već 20 godina, a klub naziva Inline Hokej Karlovac nastao je 2010. godine. Brojni selekcija koje se uglavnom natječuju na prvenstvu Slovenije imaju predstavnike u reprezentaciji Hrvatske, a većinu infrastrukture stvorili su vlastitim sredstvima. U našoj zemlji još nedovoljno prepoznatljiv, no u svijetu je mnogima dobro poznat inline hokej. Riječ je o sportu koji se postepeno razvija i u našoj zemlji, a posebice u gradu Karlovcu. Njegova povijest seže u sad već daleku 2002. godinu. Tada je u Karlovcu započeta igra hokeja na rovama kao način stjecanja forme za nadolazeću zimu, kad se nakon dugo vremena trebao započeti igrati hokej na ledu. Ekipa Skorane, Banije i Dubovca međusobno su odigravale prijateljske utakmice na Dubovcu kod stare škole. Godine 2006. hokejaši su izgradili prvi teren na Vunskom polju, koji je tada ujedno bio i jedini u Hrvatskoj. Brojni turniri i prijateljske utakmice doveli su do 2008. godine, kad se odigralo prvo prvenstvo Hrvatske, a 2010. godine osnovan je klub naziva Inline Hokej Karlovac. Godine 2013. imali su dvoranu u Žečeu, a od 2018. godine su u Lušiću. Jeste li imali podršku financijsku od nekoga ili ste samo sa svojim vlastitim sredstvima sve uspjeli? Pa više manje sve ovo što vidite je vlastite sredstva. Kakva je trenutna situacija u klubu? Kakav je odaziv djece? Koliko imate selekcija? Pa igramo sve sad, znači od ove godine, od ove sezone krenuli su i klinci igrati državno prvenstvo Slovenije. Seniori su prošle godine igrali, igraju i ovu sezonu. Imamo sve selekcije, imamo dosta klinaca, sa curama i seniorima je to preko 80 ljudi pod opremom. A moglo bi biti bolje, mislim, 2 godine sad nismo mogli ni upisivati nove, ni trenirati kak se spada, niti je utakmica bilo, ali nadamo se da ćemo sad još potegnuti malo, da će se skupiti još ljudi. Ratka ističe da su riješili velik problem s dvoranom kao i prostorom za treniranje. Buduće planove diktirat će financije. Seniori će igrati prvenstvo Hrvatske i Slovensku ligu. Po ljeti planiraju napraviti nekoliko međunarodnih turnira dok će djecu uključiti u što više liga. Plan je otići i u Barcelonu s djecom na neslužbeno svjetsko prvenstvo klubova, no za to je potrebno imati više financija. Pa mislim, to je standardne prepreke sportskih klubova i sve, ali u globalu mi radimo s onim čim imamo, znači novaca imamo dovoljno koliko imamo, bilo bi super da imamo više, ali podlogu smo sami isfinancirali, znači podrška grada bi mogla biti veća i razumijevanje prema tim, nazovimo to tako, manjim klubovima koji ne igraju nogomet i rukomet recimo, ali sve u svemu radimo s tim što imamo i ne vremo, da više od ovog za sada ne ide. Je li karlovačka publika prepoznala vaš rad, s obzirom da se radi i o djeci? Pa, ljudi koji prate hokej i koji nas prate su prepoznali rad i cijene to. I sportska zajednica je upoznata dobro s našim radom, tako da moglo bi to biti bolje, ali tu smo i sami u neku ruku krivi, jer ne radimo dovoljno na marketingu, ne radimo dovoljno na PR-u, ali to je jedan sljedeći korak kluba napreda koji može biti, koji će uskoro, ja se nadam, poboljšat ćemo taj dio. Ističu da imaju problema s trenerskim kadrom, no sve veći broj mladih se uključuje u rad kluba, s čime je olakšano poslovanje. Kakva je atmosfera u klubu, otkrivaju djeca koja su uvijek najiskreniji komentatori. Je li teško, naporno? Pa nekad je, nekad nije. Ovisi kakav je trening i šta se radi i tako. Treniraš li tijekom cijele godine ili imaš nekad i pauzu? Treniram cijele godine. Gdje si sve do sad bila? Koje natjecanje, odnosno prvenstvo bi izdvojila kao tebi osobno najdraže? Pa bili smo sa seniorkama, to smo imali prvenstvo Hrvatske i bili smo u Sloveniji, imali smo Slovensku ligu i tamo smo bili prvi. Sa seniorkama smo bili drugi. Jesi li zadovoljna s uvjetima u klubu? Pa jesam, sve je super, svi treniramo i sve u redu. Što sve radiš na jednom treningu?
pa prvo se zagrijemo, pa vodimo pak, pa na kraju ako stignemo igramo. Koliko puta tjedno trenirate i koliko traje jedan trening? Tjedno treniramo skoro pa svaki dan, a trening traje sat vremena. Koje natjecanje ti je do sad bilo najdraže? Slovenska liga. Pred mladim inline hokejašima brojne su utakmice kao i turniri, a 21. listopada počinje državno prvenstvo Slovenije za seniore. Nesumnjivo je da će članovi ovog kluba ispisati zavidnu karijeru i prikazati našu županiju, ali i zemlju u najboljem mogućem sportskom izdanju. U većini krajeva pretežno sunčano, a u Dalmaciji najviše vedrine. U prvom dijelu dana u gorskim i središnjim predjelima unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suho. Ujutro na kopnu ponegdje je moguća kratkotrajna magla. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 5 do 10, na moru od 13 do 18, najviša dnevna temperatura od 14 do 19, na kopnu te od 20 do 25 stupnjeva Celzije viduž obale i unutrašnjosti Dalmacije. Magla će tijekom jutra smanjivati i vidljivost na cestama u unutrašnjosti. Zbog jake bure na cestama podnove Lebita moguća su ograničenja za pojedine skupine vozila. Pojačan promet očekuje se na gradskim prometnicama, obilaznicama i pojedinim dionicama autocesta, a zastoj i povremeno na dionicama cesta gdje traju radovi. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.